Dragi moji, u današnjem videu pokazat ću vam kako napravite ovakvu jednu šablonu za rezanje ovih utora za zrak na našem Brenneru. Znači, za početak treba vam opseg cijevi, znači promjer cijevi puta 3,14 ili uzmite komad papira, ovako motajte oko cijevi i znači označite gdje je kraj, ovako, kad se to sve fino poklopi. Kao što sam radio, znači, u videu za mlaznicu, izmjerite ovu dužinu i znači povučete na komadu papira, inače ovo je hamer papir, povučete crtu te dužine. Zatim dodajte još dvije vertikalne crte, ovako. Znači, treba vam još jedna crta 20 mm od ove. Znači, to je to. Podijelite ovu dužinu na pola, povučete još jednu crtu. Ovako. Odredite dužinu, znači, vašeg utora za zrak, koliko je, ovisi od Brennera do Brennera. I znači, povučete ovako crtu. I znači ovdje gore dodate još 20 mm, povučete crtu. Ova, znači, ovdje točkica, kao što vidite, to je 15 mm od, znači, kraja. To je, znači, rupica za ovu krilatu maticu. Zatim ovu dužinu odavde do tu, znači ovaj opseg vaše cijevi, podijelite na 4 dijela. Znači, ovako, 1, 2, 3, 4. Kad ste to napravili, uzmite, znači, polovicu od širine vašeg utora. Znači, ako ovo bilo 10, na primjer, uzmete, znači, 5 i potegnete, znači, ovako crtu. Znači, odavde do tu je 5 mm i tako napravite na, znači, 4 komada. Prije nego što izrežete, znači, ovaj utor, omotajte vašu šablonu oko cijevi, te, znači, upotrijebite ovu crtu kao, znači, vodilicu da biste zatočkali rupice na cijevi, da bi vam svrdlo moglo ići u centru i da biste ovo mogli pravilno probušiti. Znači, kad ste to napravili, izrežite ove otvore za cijev. I to je to. Znači, još jedna stvar, dodajte, znači, ovdje još 5 mm. To će vam biti da kad vam se šablona fino preklopi, znači da je možete stisnuti, na primjer, sa vezicama ili, ne znam, sa, recimo, šelnom za vodu. I znači, to bi bilo to. Tako se radi ova šablona. Hvala što ste gledali. Do sljedećeg videa. Doviđenja.